To što svi kamioni obavljaju istu osnovnu funkciju ne znači da su svi kamioni ni približno isti. Neki izgledaju kao svemirske letjelice izvučene iz znanstvene fantastike, dok drugi izgledaju kao da su izašli ravno iz 70. godina. Zato danas idemo ravno u srce autocesta, gdje ćemo vam pokazati 10 najvažnijih marki kamiona na planetu. Ovdje ćemo pričati o pravoj tehnologiji, o tome što kamiondžije koji ih voze svaki dan tisućama kilometara stvarno misle i o konkretnim podacima koji razdvajaju običan kamion od pravog remek dijela na kotačima. Ne zaboravite da je industrija prijevoza usred prave tehnološke revolucije i da se zbog toga cijeli svijet mijenja munjevitom brzinom. Ovih 10 divova točno nam pokazuje u kojoj se fazi inovacija nalazi svaka regija planeta. A zato se pripremite jer će ovaj ranking vas iznenaditi i sigurno pokrenuti dobre rasprave. Ali prije nego što krenemo na ovo putovanje kroz elitu teškog prijevoza, ako ste zaljubljeni u svijet kamiona i teške mehanizacije, lajkajte video i pretplatite se na kanal da ne propustite još ovakvog sadržaja. A sad krećemo s brojanjem. Pozicija broj 10, Freightliner Cascadia. Započinjemo listu s najprodavanijim kamionom Sjeverne Amerike i to već samo po sebi puno govori. Ako vozite autocestom po Sjedinjenim Državama ili Kanadi, jedan od svaka 3 kamiona koja vidite je Freightliner Cascadia. Najprodavaniji je na kontinentu ne slučajno, nego zbog dokazane učinkovitosti, jednostavnog održavanja i neusporedive servisne mreže. Cascadia dolazi s Detroit Assurance sustavom, autonomno kočenje u nuždi. I ti adaptivni tempomat i pomoć pri zadržavanju u traci, što ga dovodi do razine 2 polusamostalne vožnje. Cijeli pogonski sklop, motor DD15, mjenjač DT12 i Detroit osovine, projektiran je kao jedna optimizirana cjelina da smanji potrošnju i maksimizira zaradu. To je savršena definicija integrirane učinkovitosti u prijevozu na duge relacije. Nije najljepši ni najluksuzniji, ali je nevjerojatno efikasan. Operateri ga biraju jer znaju da se svaki uloženi dolar vraća umnožen kroz uštedu goriva i radnog vremena. Cascadia se posebno ističe na tržištu velikih flota gdje su ujednačenost i predvidljiv servis važniji od prestiža marke. Kabina je funkcionalna, bez spektakla, ima sve što treba, a ništa suvišno. Ono što ga stvarno dovodi na ovu listu je kompletan ekosustav. Detroit dizel radi i motor, i mjenjač, i osovine, gdje tako da sve radi u savršenoj harmoniji. Nema nikakvih sukoba između dijelova različitih proizvođača. Pozicija broj 9, Iveco S-Way. Dok su se drugi natezali između dizela i elektrike, Iveco je odabrao potpuno drugačiji put. Prirodni plin. S-Way Natural Power daje do 460 konjskih snaga i isti okretni moment kao dizel ekvivalent, ali s do 95% manje CO2 ako koristi biometan. Dizajn S-Waya poboljšao je aerodinamiku za 12% u odnosu na prethodni model, a kabina ima Connectivity Box s Microsoft tehnologijom za dijagnostiku u stvarnom vremenu. Najveća prednost je impresivna autonomija. Jedan S-Way GNL može prijeći i do 1600 km s dvostrukim spremnicima, što daleko nadmašuje današnje električne kamione. Ahilova peta mu je i dalje infrastruktura za punjenje. Bez dovoljno postaja za prirodni plin nema rute, koliko god kamion bio štedljiv. Iveco je pionir u prirodnom plinu već godinama i to mu daje veliku tehničku prednost. Znaju točno kako to treba raditi. Problem nije u kamionu, nego u tome da se vlade uvjere da postave potrebne postaje. U Italiji i nekim europskim zemljama gdje ta infrastruktura postoji, S-Way je izuzetno popularan među operaterima koji vode računa o okolišu. Ušteda na gorivu može biti 30 do 40% u odnosu na dizel, a to je ogromna brojka. Pozicija broj 8, MAN TGX. Iz Njemačke, MAN predstavlja savršenu ravnotežu između precizne inženjerije i praktičnosti. Dio Traton grupe model TGX je primjer funkcionalnog njemačkog dizajna, čiste aerodinamične linije, optimizirani vizir i lav koji riče sprijeda kao prepoznatljivi zaštitni znak. Unutra se njemačka preciznost vidi u svakom detalju.
Više od 1100 litara pametnog spremišnog prostora, mjenjač smješten strateški na ploči i sustav Smart Select. Okretni kontroler sličan BMW-ovom iDrive-u koji sve funkcije čini izuzetno lakim za korištenje. Motori D26 i D38 nude snagu i učinkovitost s pouzdanošću kakvu očekujete od njemačke inženjerije, dijele tehnologiju sa Scaniom, ali s praktičnim pristupom, stvoreni za stalni rad bez nepotrebnih distrakcija. MAN je izbor operatera koji žele njemačku kvalitetu, ali ne žele plaćati Mercedesov premium. Robustan je, pouzdan i građen da traje desetljećima. Mnogi MANovi imaju preko 20 godina i još rade savršeno. Kabina TGX-a posebno je omiljena kod kamiondžija na dugim relacijama. Prostor je pametno iskorišten, svaki centimetar ima svrhu. Ništa nije tu samo zbog izgleda, sve je funkcionalno. Pozicija broj 7, DAF XG+. Dio Pacar grupe, DAF je preokrenuo europski prijevoz serijama XF, XGI, XG+. Iskoristio je nove europske propise o dužini da proširi kabine i dobije unutarnji prostor bez presedana. XG Plus se ističe masivnim zakrivljenim vjetrobranom i prednjim dijelom produženim 16 cm, koji poboljšavaju aerodinamiku za 19%. Unutra nudi krevet širok 80 cm, potpuno ravan pod i dovoljno prostora da okrenete uredsku stolicu, doslovno stan na kotačima. Opremljen je Pacar MX11 ili MX13 motorima iz F-Traxon, mjenjačem te postiže rekordnu učinkovitost koja ga čini apsolutnim mjerilom potrošnje i udobnosti u Europi. Kamiondžije ga s ljubavlju zovu hotel na kotačima, jer je noćenje u njemu udobnije nego u mnogim motelima uz cestu. DAF već godinama dominira europskim tržištem, a XG Plus je odgovor na pitanje što bi bilo da smo dizajnirali kamion misleći prvo na vozača. Odgovor je ovaj narančasti div koji postavlja nove standarde. Vidljivost iz kabine je izvanredna. Ogroman vjetrobran daje panoramski pogled. Digitalni retrovizori uklanjaju mrtve kuteve, a ovjes kabine potpuno izolira od vibracija ceste. Pozicija broj 6, Kenworth duplove 900. Nastavljamo s Kenworthom, također iz Pacar grupe, i ovdje imamo poseban slučaj. Dvojnov 900 je s onim beskonačnim poklopcem motora i kromiranim cijevima kultni je simbol još od 1961. godine. Njegov moderni parnjak T680 Next Gen spaja klasičnu estetiku s naprednom tehnologijom, digitalni retrovizori, kabina s 15-inčnim ekranom i 7,5% boljom aerodinamičkom učinkovitošću. Nudi Pacar MX13 ili Cummins X15 motore koje vozač može konfigurirati po želji. Iznenađujuće, dvojnove 900 se i dalje proizvodi nakon 6 desetljeća, a njegova 100. obljetnička edicija iz 2024. rasprodana je u samo nekoliko sati, što potvrđuje njegov apsolutno legendarni status. Kenworth predstavlja nešto više od prijevoza. To je američki san na kotačima. To je sloboda ceste, to je nezavisni kamiondžija koji je gospodar svoje sudbine. Zato ga vlasnici i operateri vole s pravom strašću. Personalizacija je beskonačna. Možete duplove 900 složiti točno onako kako želite. Boja, unutrašnjost, dužina poklopca, motor, mjenjač. Tvoj je i jedinstven. T680 je, s druge strane, potrebna evolucija. Zadržava Kenworth DNA, ali prihvaća modernu učinkovitost. Savršen most između tradicije i budućnosti. Pozicija broj 5, Volvo FH. Nitko ne razumije sigurnost i udobnost kao Volvo Trucks. Njihovo nasljeđe u sigurnosti počelo je 1959. Izumom trosmjernog pojasa, koji su besplatno podijelili cijelom svijetu, a filozofija je ostala ista. Štititi živote dok redefiniraju vožnju. Volvo EFH je aerodinamička revolucija s nižim i zaobljenijim profilom koji smanjuje potrošnju do 10% u odnosu na prethodne generacije. Unutra nudi skandinavsku kabinu, tihu, ergonomsku i punu prirodnog svjetla. Električni upravljač Volvo Dynamic Steering smanjuje napor vozača za 85%,
dok iShift mjenjač i dalje ostaje svjetski referent u glatkoći i preciznosti. Osim toga, VNR Electric već pokazuje budućnost s 440 km autonomije. Ali kruna svega je FH16 Aero 780 koji, kao što mu ime kaže, daje 780 konjskih snaga i 3800 Nm okretnog momenta. Jedan je od najsnažnijih serijski proizvedenih kamiona na svijetu. Volvo ne prodaje samo kamione, prodaje mir. Znanje da će vas, ako nešto krene po zlu, sigurnosni sustavi zaštititi. Automatsko kočenje u nuždi već je spasilo dokumentirane živote. Sustav upozorenja na promjenu trake spriječava nesreće. Kabina FH je kao skandinavski dnevni boravak, minimalistička, ali topla. Funkcionalna, ali lijepa. Svaki gumb, svaka površina, svaki detalj osmišljen je da vozaču olakša život. Pozicija broj 4, Peterbilt 579. Pravi gospodin američkog prijevoza s klasom. Peterbilt, također iz Packard grupe, predstavlja prestiž i sjevernoameričku tradiciju. Nasljeđe se dijeli između 389 s dugim poklopcem i klasičnim izgledom te 579 Ultra Loft, pa moderne i aerodinamične verzije. 579 se ističe integriranom kabinom visokog krova, inspiriranom mlaznjacima i jahtama, koja stavlja udobnost i funkcionalnost vozača na prvo mjesto. Ispod poklopca motora Packard EMX13 ili Cummins X15 motori nude uravnoteženu kombinaciju snage, učinkovitosti i dokazane izdržljivosti. To je kamion kojeg najviše biraju vlasnici operateri koji žele stil i performanse bez kompromisa. Peterbilt je za vozača koji sebe vidi kao pravog profesionalca, a ne samo kao nekoga tko vozi kamion. Unutarnja obrada je prvoklasna, prava koža, kromirani detalji, jasna instrumentacija, sve viče kvaliteta. A za razliku od mnogih kamiona, Peterbilt stari dostojanstveno. Peterbilt od 10 godina, ako je dobro održavan, još uvijek izgleda impresivno. Mreža Peterbiltovih prodajnih mjesta poznata je po izvrsnom servisu. Oni ne tretiraju vas kao broj, nego kao obitelj. To stvara neraskidivu lojalnost. Pozicija broj 3, Scania serija E-Testo nije najjeftiniji na tržištu ni najučinkovitiji na papiru prema specifikacijama, ali ako pitate bilo kojeg europskog kamionđiju koji mu je najveći san, gotovo svi će bez razmišljanja reći isto, voziti Scaniu. A ako je V8, još i bolje. Dio Traton grupe, švedska marka, izgradila je svoju legendu na 2 čvrsta stupa, revolucionarnom modularnom sustavu gradnje i legendarnom V8 motoru. Model 770S sa 770 konjskih snaga i 3700 Nm okretnog momenta, treći je najsnažniji serijski kamion na cijelom svijetu. Zvuk mu je potpuno prepoznatljiv, dubok i moćan urlik koji postaje auditivni identitet. Entuzijasti mogu prepoznati Scania V8 zatvorenih očiju samo po zvuku. Ići unutra sve odiše funkcionalnim skandinavskim luksuzom. Prava koža, karakteristični crveni šavovi, izvlačivi krevet i premium materijali svuda. OptiCruise mjenjač direktno se nadmeće s Volvo iShiftom u glatkoći i pametnom odzivu. Više od običnog radnog vozila, Scania je strastvena globalna zajednica. Vlasnici V8 modela slave ga kao dio svog života, simbol profesionalnog ponosa i pripadnosti. Postoje međunarodni susreti, ekskluzivni klubovi, godišnji skupovi. To je kompletan životni stil. Scania potpuno dominira nordijskim tržištem. U Švedskoj, Norveškoj i Finskoj vidjeti kamion koji nije Scania prava je rijetkost. Lojalnost marki je gotovo apsolutna i prenosi se s koljena na koljeno. Modularni sustav Scania znači da mogu sastaviti praktički bilo koju konfiguraciju koja vam treba koristeći testirane standardne komponente. Jer to drastično smanjuje troškove i povećava pouzdanost jer je svaki dio već milijunima puta isproban. Personalizacija je nevjerojatna. Možete točno odrediti kako želite svoju Scaniu. Motor, mjenjač, prijenosne omjere, dužinu šasije,
visinu kabine, unutarnje završne obrade. Tvoja je i potpuno jedinstvena. Pozicija broj 2, Mercedes-Benz Actros. Actros je bez ikakve sumnje tehnološki najnapredniji kamion na planetu. Najvidljivija inovacija je nova ProCabin kabina, čiji zaobljeni dizajn značajno poboljšava učinkovitost goriva. Ima jedan od najnaprednijih sustava kamera i senzora u industriji, što omogućuje potpuno uklanjanje mrtvih kuteva i savršen vid noću ili po jakoj kiši. Unutra multimedija kokpit zamjenjuje klasične kazaljke s dvije goleme digitalne ekrane. Sve je jasno, tečno i intuitivno. Active Drive Assist 2 omogućuje polusamostalnu vožnju, upravljanje, kočenje i ubrzavanje na bilo kojoj brzini. Predictive Powertrain Control koristi 3D karte i GPS da predvidi zavoje i uspone prije samog vozača. Motori OEM 471 i OEM 473 zajedno s PowerShift mjenjačem spajaju njemačku snagu i preciznost s primjernom učinkovitošću. Mercedes ne radi kompromise. Ili napraviš savršeno, ili ne napraviš. Actros je kamion koji gleda u budućnost i već živi u njoj. Vozi djelomično sam, predviđa cestu, optimizira svaku kap goriva. To je njemačka inženjerija dovedena do krajnosti. ProCabin kabina dijeli mišljenja po izgledu. Neki je obožavaju, neki mrze, ali nitko ne može poreći da radi. Aerodinamika je izuzetna. Potrošnja je primjetno pala. Pozicija broj 1 i evo apsolutnog i neospornog šampiona. Ne zato što je tehnološki najnapredniji ni najsnažniji u konjskim snagama, nego zato što predstavlja baš sve što kamion u svojoj biti treba biti. Legendarnu izdržljivost, učinkovitost dokazanu desetljećima i nasljeđe koje prelazi generacije. Broj 1 je Isuzu, točnije serija N za svakodnevni teški rad. Jednostavni, čisti, nevjerojatno dobro napravljeni i ekstremno funkcionalni za kratke i srednje relacije. Njihova izdržljivost je legendarna i nijedan pošteni kamiondžija neće reći suprotno, a da ne laže. Isuzu može raditi punu deceniju bez prestanka i još uvijek zadržati 70% originalne vrijednosti na tržištu rabljenih. Ne blješti kićenom tehnologijom, ali svaki dan u godini odrađuje posao besprijekorno. Opremljen je autonomnim kočenjem u nuždi, upozorenjem na promjenu trake, kontrolom stabilnosti i adaptivnim tempomatom. Njegova najveća prednost je motor, djelo jednog od najvećih proizvođača dizela na svijetu. Isuzu je izravno odgovoran za legendarne Duramax motore Chevrolet i GMC koji su dominirali Sjevernom Amerikom. I sva ta akumulirana iskustva vide se u svakom pouzdanom paljenju, čak i na ekstremnim temperaturama. Isuzu godinu za godinom dominira Rallyem Dakar u kategoriji ispod 10 litara, dokazujući da japanska inženjerija i dalje znači apsolutnu otpornost i mehaničku preciznost. Malo je kamiona koji su toliko toga prevezli toliko godina zaredom i još uvijek rade kao prvog dana iz tvornice. Pouzdan do krajnosti, štedljiv u potrošnji i održavanju, građen da izdrži desetljeća intenzivnog rada. Na tržištu rabljenih Isuzu zadržava vrijednost kao nijedan drugi kamion. Obaviješteni kupci znaju da kupuju godine besprijekornog servisa. Sva tajna Isuzua je jednostavna. Ne pokušavaju izmišljati toplu vodu. Uzmu provjerene koncepte, dovedu ih do savršenstva i drže konzistentnima godinu za godinom. S novim Isuzuom nema neugodnih iznenađenja. Točno znaš što kupuješ. Mehaničari obožavaju Isuzu jer su jednostavni za popravak kad se nešto eventualno pokvari. Nema komplicirane elektronike koja traži poseban softver. Dijelovi su dostupni svugdje, a najbolje od svega, rijetko ih uopće trebaš jer se jednostavno ne kvare. U Japanu je vidjeti Isuzu s više od 1.000.000 kilometara sasvim normalno. Nije iznimka, to je očekivano. Marka gradi prema tom standardu, a na tržištima u razvoju gdje je servis ograničen, Isuzu dominira, jer može nastaviti raditi s osnovnim održavanjem. Industrija prijevoza je na povijesnoj prekretnici. Elektrifikacija dolazi, htjeli mi to ili ne. A vodik je na horizontu. Autonomna vožnja napreduje nezaustavljivo. Kamioni s ove liste predstavljaju posljednju generaciju čistih dizelskih divova.
Za 10 ili 20 godina ovaj video bit će povijesni dokument. Ljudi će ga gledati i reći, sjećam se kad su kamioni imali motore s unutarnjim izgaranjem. Isto kao što mi danas gledamo snimke konja koji vuku kočije. Ali za sad ovih 10 predstavlja ono najbolje što je čovječanstvo postiglo u teškom kopnenom prijevozu. Oni su vrhunac više od stoljeća mehaničke evolucije. Svaki je svjedočanstvo ljudske genijalnosti primijenjene na rješavanje jednog problema. Efikasno premještanje tereta. Ako vam se video svidio i želite još sadržaja o fascinantnom svijetu teškog prijevoza, lajkajte, podijelite s drugim entuzijastima i pretplatite se na kanal. Ostavite u komentarima koja vam je omiljena marka i zašto biste je izabrali. Jedva čekamo pročitati vaše mišljenje. Vidimo se u sljedećem videu gdje nastavljamo istraživati najimpresivniju inženjeriju na planetu.